Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Današnja tema videa su solfeggio frekvencije, pa da krenemo. Šta su frekvencije i kako podižu našu vibraciju? Ljudi perperciraju svoju okolinu putem svojih pet čula: vid, njuh, dodir, okus i sluh. Upravo putem sluha čovjek percepcira govor, zvukove iz okoline i moguće opasnosti ako ga okružuju. Zvuk nas također podiže, nadahnjuje i iscjeljuje na dubljoj razini. Zato je glazba jedna od najugodnijih stvari koja opušta i diže raspoloženje. Sve oko nas sastoji se od energije koja vibrira na različitim frekvencijama. Tako, na primjer, što je neki predmet gušći, to je vibracija niža, a što je nešto prozračnije, to mu je viša vibracija. Vibracije se odnose i na emocije. Kad smo ljuti, zavisni, ljubomorni ili mrzimo, snižavamo svoju vibraciju. Nasuprot tome, kada emocije promatramo tek kao prolaznu energiju, počinjemo biti dio visoke vibracije, poput ljubavi, zahvalnosti, kreativnosti, mira i zadovoljstva. Ljudsko tijelo je napravljeno tako da putem osjećaja dobiva impulse da li je na pravom putu. Takozvane loše emocije su normalan dio života i direktan pokazitelj vaših odluka. Nikako nije preporučljivo blokirati negativne emocije, jer se pritom stvara još više straha i otpora na psihičkoj razini. Najviše vibracije su ljubav, zahvalnost i radost i njima treba težiti u svakodnevnom životu. Postoji katalizator koji nam pomaže uravnotežiti vlastitu energiju. Jedan od tih katalizatora poznat je po imenu solfeggio frekvencije. To je niz elektromagnetskih glazbenih tonova koji podižu vibraciju u ljudskom organizmu. Najstariji zapisi koristili su se još u drevnim gregorijanskim koralima. Od njih je najpoznatiji himan Svetom Krstitelju. Ove frekvencije ponovo je otkrio dr. Jozef Puleo. On je tvrdio da frekvencije imaju moć duboko ući u svijest i podsvijest, te potaknuti unutarnje iscjeljenje. Dr. Puleo je izvadio iz Biblije 6 originalnih frekvencija zvukova, točnije iz knjige brojeva. Koristio je numerološku tehniku kako bi dešifrovao 6 ponavljajućih kodova. Rezultat njegovog rada je pronalazak izgubljenih solfeggio frekvencija. Sam Nikola Tesla je izjavio: kad bismo znali svu moć brojeva 3, 6 i 9, onda biste u rukama držali ključ svemira. Upravo ova tri broja čine korijen vibracija 6 solfeggio frekvencija. Interesantno, zar ne? Slušanje frekvencije podiže vibraciju. Svaki ton pomaže skinuti ton negativne energije i energetskih blokada. Slušajući ovu vrstu glazbe, duhovno se budimo. Ljudi najčešće tonove doživljavaju odustajuće i nadahnjujuće. Frekvencija 369 Hz, oslobađanje krivnje i straha. Ovaj ton je odličan za pročišćavanje i uzemljenje. Pomaže onima koji se bore s osjećajem tuge, straha i krivnje. Frekvencija 417 Hz. Stvaranje promjena i rješavanje situacija. Ovaj ton se koristi za povezivanje sa božanskim izvorom i olakšavanje promjene. On nam pomaže riješiti se negativne energije i podsvjesnih blokada koji su nama duboko pohranjeni. Frekvencija 528 Hz, frekvencija ljubavi. Ova frekvencija pomaže vam otvoriti srce te donosi mir i radost. Ona aktivira i iscjeljuje srčanu čakru. Ovaj ton je ključ za mir u svijetu. Nasini znanstvenici potvrdili su frekvenciju od 528 Hz koja rezonira u središtu sunca.
Cvijeće, trava, duga i sunčeve zrake vibriraju na frekvenciji od 528 Hz. Priroda sama u ravnoteži vibrira u frekvenciji od 528 Hz. To se naziva frekvencija života. Frekvencija od 639 Hz odnosi i povezivanje. Poboljšava komunikaciju, razumijevanje i toleranciju i ljubav. Odlična je za rješavanje problema u odnosima ljubavnim, obiteljskim, prijateljskim ili poslovnim. Također se koristi za stvaranje pozitivne energije i povezivanje sa srodnom dušom. Frekvencija 741 Hz, buđenje intuicije. Ova frekvencija detoksicira tijelo, čisti negativne energije i toksine iz našeg tijela i okoliša. Ovi tonovi relaksiraju i iscjeljuju. I zadnja frekvencija od 852 Hz, povratak duhovnom. Ova frekvencija podiže svijest i dopušta povratak duhovnom redu. Može se koristiti za komunikaciju sa višim bićima te povezivanja sa intuicijom. Koristi se za čišćenje negativne energije, oslobađanje od straha i pretjeranog razmišljanja kao i briga. Ove frekvencije na pojedinačno možete pronaći linkove u opisu videa i poslušati. Ništa vas ne košta isprobati. Hvala na slušanju i do idućeg videa. Ćao!